u mojoj kuhinji pripremam ručak, pravim lukovice i filovane paprike. Lukovice se još zovu sogan dolma po našem bosanskom nazivu. Vrlo jedno lijepo, ukusno jelo, za mene pravi specijalitet. Predlažem da i vi to uskoro napravite, a sada slijedi moj video. Oguljen crveni luk stavljam u vrelu vodu da se kuha i kad se skuha vadim ga, ohladim ga i dalje slijedi postupak filovanja. To ću vam također pokazati. Sada ja pravim smjesu za ove moje lukovice. Ovdje je mljeveno meso. Ja uvijek u mljeveno meso razbijem jedno jaje. Dodajem rižu koju sam oprala. Stavim malo i putera. Ovo mi je paradajz sos. Zatim biber. Bijeli luk u prahu. Malo persila. I malo vode u kojoj se kuhao luk. Ta voda je ohladila i ja naspem malo te vode sa mirisom luka i sada pravim ovu smjesu. Evo, ovo je ohlađeni luk i ja sada to filujem. Pošto imam višak mesa mljevenog, ove smjese koju sam pripremila, ja ću filovati pored luka i još koju papriku, tako da ću ja imati ručak za 2 dana, a mislim da će biti nešto i za moju djecu ako budu željeli, ali nisu baš neki naročiti ljubitelji ovog jela. Tako da ćemo to da vidimo. Kad budem nastavila, uključit ću se. Evo, ovako to izgleda kada filujem luk i paprike. Sad ću dodati sos od paradajza. A zatim malo vode. Zephyrhills i može se reći da je ovo spremno da ide u rednu. Ovo sada ide u rednu. Zatvorila sam u potpunosti sa folijom. Ostaću u redni oko pola sata. Nakon toga skidam foliju i ostaje u peći još 10 minuta. Kakav će ovo miris da pruži, ne trebam ni da vam pričam. Ja sam sada skinula foliju i ponovno vraćam u šporet 15 minuta da se to zapeče.